90 km jugozapadno od Giza piramida i Kaira nalazi se jedno od najzanimljivijih arheoloških nalazišta u Egiptu i područje Havara piramide. Piramida koja je prema službenim podacima izgrađena prije 3800 godina od strane jednog od najpoznatijih i najmoćnijih vladara srednje dinastije i faraona Amenmehata III. Megalitni blokovi od kojih neki prelaze i više od 100 tona nalaze se u unutrašnjosti ove piramide koji su učinili pogrebnu komoru. Te je cijela megalitna konstrukcija bila obložena sa glinenim ciglama koji su, kad je piramida bila nova, zatim bila obložene sa vapnenačkim i sjajnim pokrovom. Kao što možete vidjeti, ova piramida nije ni sjena onoga kako je nekada izgledala i danas je obična ruina koja se urušava i pretvara u brdo. Iako je bio red da vam za uvod ovog današnjeg videa predstavim ovu piramidu, mi danas u ovom današnjem videu uopće nećemo govoriti o ovoj drevnoj piramidi. Zanimljiva je, ali ni izbliza nije toliko zanimljiva kao ono što se nalazi ispred nje. Iako vam ovo možda danas izgleda kao nekakva obična pustinja, ništa posebno, ova lokacija ispred same piramide jedna je od najvećih svjetskih arheoloških misterija. Jer upravo na ovom mjestu na 50 metara dubine nalazi se čuveni Havara labirint, jedno od najvećih svjetskih arhitektonskih čuda starog svijeta. Ovo je mjesto čije se ime u zadnjih 20 godina gotovo ne izgovara u uredima egipatskih arheoloških agencija i mjesto koje je zabranjeno istraživati. I ako imate neke ambicije za arheološkim iskapanjem ovakvog mjesta te kritike na račun ovog čovjeka koji zabranjuje istraživanje ovog mjesta, ovaj čovjek će vas i doslovno poslati u zatvor. No jedna druga skupina istraživača na jedan posve drugačiji način skenirala ovo mjesto te su došli i do zapanjujućeg otkrića. Jer Havara labirint je ne samo da je potvrđeno stvaran, nema nikakve sumnje da postoji. U svojoj unutrašnjosti u centralnom prolazu ispred same piramide na 50 metara dubine, ovo mjesto skriva jedan ogroman i nepoznati metalni objekt, kojeg istraživači opisuju da je dužine od 40 metara te da je zaobljen poput tik-tak bombona. Zvuče li vam možda poznate ovakve informacije? Jedno ogromno otkriće zasigurno vrijedno pažnje i dodatnih istraživanja, ali ipak ne. Jer sva daljnja istraživanja i iskapanja su u potpunosti zabranjena. Ali priča ne staje ovdje i postaće još čak i čudnija. Dobrodošli na Balkan UFO kanal. Kakva se to metalna zaobljena stvar dužine od 40 metara skriva u dubinama Havara labirinta? I objekt koji se nalazi u centralnoj poziciji podzemnog labirinta koji se čini kao da je izgrađen oko ovog središnje postavljenog misterioznog predmeta. Tko voli misterije arheologije spojene sa zakopanim objektima koji podsjećaju na tik-tak NLO-e, danas će doći na svoje. Te ćemo govoriti o nevjerojatnom zataškavanju od strane Zahi Havasa, egipatskog Indiane Jonesa i faraona egipatske arheologije koji godinama koči, ali zataškava otkrića po Egiptu. I dovoljno je da pogledate njegovo zadnje gostovanje kod Joe Rogana da ako niste do sad shvatite o kakvom se megalomanijaku i egotriperu radi. No lako čak i za njegov karakter, ovaj čovjek je bio na čelu organizacije u Egiptu koji su uključivali i vojsku, koji su aktivno kočili istraživanja. U potpunosti su i zabranili neka istraživanja, ali doslovno zataškavaju i šalju u zatvor ako se ne slažete s njima. Recimo da ste javna ličnost i javno kažete da smatrate da su egipatske piramide puno starije nego što se to mislite, da ih Egipćani nisu izgradili nego su ih zapravo pronašli. Postoji realna mogućnost da dobijete i zabranu ulaska u Egipat i ne šalim se, možete čak ići i u zatvor ako vas ulove u Egiptu, a da ste govorili ovakve stvari. A zašto je to tako? Pa zapravo je jako puno razloga i proći ćemo neke od ovih razloga u ovom današnjem videu. Ali prije toga, što je to Havara labirint i piramida kompleks? Jer ovo područje je očaravalo posjetitelje još od davnina, te jako dobro dokumentirano, a kasnije i znanstveno potvrđeno da postoji. Za razliku od Giza piramida, ova piramida je prema svim dostupnim dokazima izgrađena od strane Amenmehata III i to prije 3800 godina. U i oko ove piramide pronađeni su stupovi, fragmenti kamenja i blokova sa kartušama sa njegovim imenom. Pogrebni kompleks i arheološki ostaci oko piramide i hramovi su također sadržavali njegovo ime.
I ovdje u ovom današnjem videu nije toliko misterija tko je izgradio piramidu, nego zašto i to. Zašto baš na ovom mjestu? Jer neki ljudi smatraju da Amenemhat izgradio ovo mjesto oko nečega drugog, nešto što je bilo starije i što je ovdje bilo pronađeno. Jedan od prvih i najstarijih zapisa neegipatskog porijekla o ovom mjestu dolazi od grčkog autora Herodota, koji je posjetio ovaj čuveni Havara labirint prije 2500 godina dok je ovo mjesto još uvijek bilo u funkciji. Te ovdje i zapisao svoje doživljaje. Egipćani su napravili labirint koji i nadmašuje čak i piramide. Ima 12 natkrivenih dvorišta sa vratima okrenutim jedna prema drugima. 6 je okrenuto prema sjeveru i 6 prema jugu, u 2 neprekidna reda. I sve se nalaze unutar jednog vanjskog zida. Postoji dvostruki setovi odaja, ukupno 3000, da, dobro ste čuli, 3000 odaja. 1500 iznad i isti broj ispod zemlje. Kroz razgovor smo saznali o podzemnim odajama, labirintima. Egipatski čuvari ih nikako nisu htjeli pokazati jer su to, kako su rekli, grobnice kraljeva koji su prvi izgradili ovaj labirint i sveti krokodila. Samo smo vidjeli gornji dio ovog labirinta i to su kreacije veće od ljudskih. Izlazi iz ovih odaja labirinti koji prolaze kroz dvorišta bili su nam ogromno čudo. A iznad svega ovoga nalazio se krov koji je bio napravljen od kamena poput zidova. I ovi zidovi su bili prekriveni sa izrezbarenim figurama. Svako dvorište je bilo okruženo sa stupovima od bijelog kamena i vrlo precizno spojeno. A blizu kuta gdje je labirint završavao stajala je piramida visoka 240 stopa, to je inače 73 metra visine, na kojem su izrezbarene velike figure. I prolaz do ove piramide je bio napravljen pod zemljom. Ovo je bio direktan opis Herodota ovog misterioznog mjesta koje je očito imalo svoju javnu površinu za posjetitelje koji su mogli vidjeti ovaj gornji dio kompleksa prije otprilike 2500 godina. Kompleks koji očito imao i svoje niže razine koje nisu bile za posjetitelje, koji su mogli ulaziti prema njegovim opisima samo svećenici. Jer navodno su se tamo nalazile grobnice kraljeva, što je jako zanimljivo jer unutar piramide van ovog labirinta nisu nikad pronađeni nikakvi ostaci faraona. Nakon Herodota ovo mjesto su također opisivali i kasniji Grci poput geografa Straba ili grčkog povjesničara Diodorusa Sicilusa koji su nekoliko stoljeća kasnije opisivali jako sličnu stvar. I ogromno čudo od labirinta pored same piramide te se divili njegove veličini i masivnosti same gradnje. A koliko je bilo veliko ovo nevjerojatno mjesto, pa recimo to ovako, bilo je ogromno. I gotovo sve druge egipatske hramove zajedno, poput Karnaka i Luksora, ste mogli smjestiti jedan pored drugoga i svejedno ne bi ispunili čitav prostor labirinta. Jer ovi opisi su bili poprilično jasni, samo 1500 prostorija i to na samo jednom nazovimo katu. Onaj drugi podzemni dio koji nije bio za posjetitelje također imao identični 1500 prostorija. Luksor koji zaista je impresivan, imao sam tu sreću da ga vidim i uživo, se prema ovim opisima čini kao nekakva igračka koliko je zapravo bio velik ovaj labirint. Stoljećima kasnije ovo mjesto pomalo pada u zaborav iz povijesnih zapisa, ali arheološki podaci pokazuju da su u slojevima iznad hrama pronađena naselja iz doba Rima sa takozvanim rimskim mumijama. Padom zapadnog rimskog carstva ovo mjesto se devastira te se gornji dio hrama doslovno rastavlja ne bi li se iskoristio ovaj građevni materijal za gradnju na nekim drugim mjestima, te nakon ovog ovo mjesto pada u potpuni zaborav sve do 18. i 19. stoljeća kada na ovu lokaciju dolaze i prvi moderni istraživači. Ono što je jako čudno kod ovog mjesta je to što je samo jedan jedini, nazovimo ga moderni arheolog istraživač, zapravo bio u piramidi, te jedan jedini čovjek je pokušavao istražiti ovaj labirint i to prije 137 godina. I riječ je o Williamu Petriju, pioniru moderne arheologije koji je jedini zapadni čovjek koji je ikad bio u ovoj piramidi. Jedini koji je kopao i prolaze unutar ove piramide i pri tome istražujući temelje labirinta. Nakon ovog čovjeka i prvih istraživača više nitko nikad nije bio unutar ove piramide niti pokušavao otkopavati labirint. I za to postoji jedan jako dobar razlog. Čitavo podzemno područje je potopljeno sa vodom. Na oko 5 metara dubine ispod zemlje prodrla je voda u podzemne komore piramide i ovog labirinta i ova voda je vidljiva u jednom od ulaza u samu piramidu. Čitavo područje oko piramide je poplavljeno sa podzemnim vodama jer oko područja još u 13. stoljeću izgrađen kanal za vodoopskrbu i poljoprivredu oko Nila. A prije nešto više od 100 godina napravljen je i novi kanal koji prolazi točno iznad ovog labirinta.
Kasnijom izgradnjom brane na Nilu 60. godina dolazi do porasta razine rijeke i ovo područje postaje trajno poplavljeno u svojoj unutrašnjosti. I Petri danas ostaje jedan jedini istraživač koji dok se još moglo kopao i istraživao unutrašnjost ove piramide i temelje, kako je on mislio, hrama. No rekao sam vam u uvodu ovog današnjeg videa da je nešto dole ipak pronađeno. I ne samo to. Nova istraživanja su pokazala da donji leveli ovog labirinta nisu poplavljeni. Tako da što god da se nalazi dole, još uvijek je netaknuto. A kako ovo znamo? Pa iako su iskapanja odavno zabranjena, postoje neke druge i to jako zanimljive tehnike istraživanja. Nakon nekoliko tisuća godina i najranijih svjedočanstava o postojanju ovog mjesta, znanstvena potvrda postojanja Havara labirinta dogodila se tek relativno nedavno kada su počela i prva moderna istraživanja 2008. godine. I to u Mataha ekspediciji Lois de Cordiera u suradnji Gent univerziteta i Egipatskog koncila za antikvitete. Znači ovom belgijskom timu 2008. godine nisu bila dozvoljena iskapanja, nego neinvazivne metode poput radara za podzemna istraživanja, tomografije, geomagnetizma i drugih metoda koji se inače koriste u svijetu arheologije. Ovaj belgijski tim je skenirao tlo i to na 2 područja oko Havara piramide i potvrdili su postojanje labirinta. Na dubini od 8 metara pronašli su početak i očite tragove ovog labirinta i kompleksnu formu isprepletenih hodnika. Kao što možete vidjeti na ovom originalnom skenu istraživanja, jer ovo nisu nekakve prirodne geološke formacije. I već ovdje su stvari postale interesantne, jer na ovom presjeku, to jest dijagramu, možete vidjeti rekonstrukciju ovih arheoloških slojeva. Na vrhu se nalaze ostaci rimskog perioda, zatim imamo sloj onih podzemnih voda na 5 metara dubine, a nakon ovih podzemnih voda ide labirint. To je bolje rečeno vrh labirinta i već ovdje su se pojavile prve naznake da ovaj labirint ili barem neki njegovi dijelovi nisu potopljeni te su još uvijek netaknuti. I ovdje se pojavljuju i prve naznake zataškavanja. Nakon ovih otkrića očekivao se naravno ogroman medijski odjek. Jer ovo bi sigurno bilo jedno od najvećih arheoloških otkrića u povijesti, ali postojala jedna caka. Kada surađujete sa Zahi Hawassom poput ovih belgijskih znanstvenika, vi zapravo potpisujete ugovor koji u suštini kaže: što god da se otkrije, vi jednostavno nemate pravo objavljivati rezultate bez odobravanja Zahi Hawassa, koliko god to trajalo. Čak 2 godine su ovi belgijski istraživači čekali odobrenje Zahi Hawassa koji im na kraju nije dao, te im je 2010. godine doslovno pukao film. Napravili su web sajt i bez odobrenja Zahi Hawassa objavili ovo znanstveno otkriće i da nisu to napravili, pitanje da li bi uopće ikada saznali za ovaj projekt i njihovo otkriće. A Zahi Hawass im je zatim i prijetio, i to da prestanu s objavom ovih znanstvenih podataka ili će snositi sankcije za kršenje nacionalne sigurnosti. Da, dobro ste čuli. Sankcije za kršenje nacionalne sigurnosti zbog Havara labirinta. Ljudima je prijetio sa uhićenjem ako se vrate u Egipat. Znači, nismo još čak ni došli do onog metalnog objekta kojeg sam najavio na početku videa, zataškavanje krenulo na samo otkriće labirinta. Mislim da si svatko normalno među vama postavlja pitanje u glavi, pa zašto? Zašto bi egipatske vlasti i Hawass radila ovakve stvari? Pa zar im nije u interesu da se što više toga otkrije? Ipak je riječ o njihovoj povijesti. Pa stvar je ovdje zapravo poprilično komplicirana, jer ovo je samo jedan od ogromnog broja primjera i to zataškavanja Zahi Hawassa gdje pokušava doslovno držati monopol nad svim znanstvenim otkrićima. I nakon toga pripisati doslovno sebi samome sve zasluge na račun stranih istraživača. Ali postoji čak i mračnija strana ovakvih stvari. A to je zataškavanje nečega što se jednostavno ne uklapa u službeni narativ o mogućnostima starih Egipćana i što su i da li su oni zapravo gradili ili ne. Negdje u isto ovo vrijeme kada se dogodilo otkriće belgijskih istraživača, Poljaci su 2008. i 2009. godine iz Wrocław instituta iz Poljske radili svoje istraživanje i to na istoj lokaciji. Ovi ljudi se nisu bavili s arheologijom nego geologijom, to jest pokušavali su saznati uzrok i izvor za ove podzemne vode koje se pojavile na ovom širokom području. Napravili su više probnih bušenja te su saznali da voda zapravo prodire iz 3 pravca na ovo ogromno područje, te je da gotovo i nemoguće zaustaviti ovu vodu. Ali da su potrebna daljnja istraživanja za više detalje da se nađu točni razlozi ovih podzemnih poplava. Ovo istraživanje je bilo jako važno jer ako želite istraživati ovo područje i želite kopati, ne možete jednostavno doći i početi ispumpavati vodu koja će naravno non stop se vraćati natrag jer joj ne znate izvor.
Morate saznati odakle točno dolazi i kako je zaustaviti da bi se uopće riješili ove poplave i na miru radili arheološka istraživanja. Ovi istraživači nisu tražili Havara labirint nego izvore poplava, ali su također sa radarima za dubinsko skeniranje također potvrdili postojanje ovog labirinta i velikih šupljina ispod površine zemlje. Ali pazite sad ovo, s obzirom da su i ovi Poljaci imali onaj potpisani ugovor o tajnosti, to jest odobrenju Zahi Havasa, njihova istraživanja iz 2008. godine su objavljena tek 10 godina kasnije, nevjerojatno. Ali Zahi Havas je još 2009. godine iznenada i prekinuo čitav ovaj poljski projekt bez ikakvog objašnjenja, jednostavno ga je samo zaustavio. A kada se direktor ovog projekta koji je surađivao s ovim poljskim timom i egipatski profesor arheologije Aladin Shahin pobunio, Zahi ga je doslovno strpao u zatvor, nije zezancija. Čovjeka su doslovno strpali iza rešetaka na jedan kratak period i projekt je ugašen. Drugi strani projekt, druga potvrda postojanja labirinta. I nakon ovog zadnjeg projekta sva daljnja istraživanja su u potpunosti zabranjena. Nema kopanja, nema skeniranja, nema više ničega. Ako nema više ničega, pa kako je onda pronađeno i najveće otkriće u sljedećim godinama? Pa za neka istraživanja vi jednostavno ne morate tražiti dozvole od Zahi Havasa. I ne samo da ih ne morate tražiti dozvole, ne morate stupiti čak ni nogom u Egipat. 2015. godine dr. Carmen Bolter i Klaus Dona povezali se sa ljudima koji su tada imali jedan jako zanimljiv startup program. To je projekt koji je mogao napraviti geoskeniranja ispod površine zemlje i to iz svemira do dubina od čak 6 km. Ovi istraživači su slični Hancocku nego mainstream znanstvenicima, ali i ovi ljudi su sa tehnologijom koja je tad testirana iz svemira i to za pronalazak nafte u moru kod Nigerije ili zlatnih rudnika u Boliviji, to uspješno. Odlučili su pomoću upravo ove tehnologije skenirati područje oko Havara piramide. I prema njihovim istraživanjima ovih skenova razvili su i animacije pronađenih podzemnih struktura, podzemnih koridora i ogromnih hodnika koji su nalazili na dubinama od čak 100 metara. Otkrili su ogromne prostorije od 80-50 metara i druge razne strukture koje se nalazile na dubinama s obje strane ovog kanala od 40 do 100 metara. Znači imamo i treću potvrdu postojanja podzemnog labirinta. Ovaj put Zahi Havas nije mogao ništa. Jer nitko fizički nije došao u Egipat, nego su ljudi pomoću satelita i svemira, naravno bez dopuštenja, skenirali područje i otkrili nove detalje. Ali najbolji projekt i zadnji projekt koji se dogodio, koji je u nevjerojatne detalje otkrio podzemlje i labirint, dogodio se 2015. i 2016. godine u britanskom projektu pod nazivom Merlin Barrows, kada su Tim Akers i Bruce Blackburn objavili nešto zapanjujuće. Pomoću tada najnovije satelitske tehnologije skeniranja podmorja ili podzemlja kopna koja je nastala kao vojna tehnologija za pronalazak neprijateljskih podmornica u velikim dubinama, i ova tehnologija radi pomoću konstantnih geofizičkih vibracija i aktivnosti zemlje. Naravno, ovo je tehnički jako kompleksna tematika pa ne idem u detalje. Ali ova tehnologija provjereno radi. I nešto su slično koristili oni talijanski znanstvenici na Giza piramidama i tamo isto ima jako zanimljivih novosti. Ovaj tim istraživača i Tim Akers koji je bivši vojnik i koji je radio s ovakvim tehnologijama u britanskoj vojsci usmjerio je svoje instrumente iz svemira preko privatnih kompanija povezanih sa vojskom te ih je usmjerio prema Havara piramidi. I naravno bez Zahi Havasa koji ovdje jednostavno nije mogao ništa te su otkrili ovo. Napravili su nam najdetaljniji sken ovog podzemnog područja ispred i ispod Havara piramide i čuvenog Havara labirinta. Preciznost ovih skeniranja iz ovog istraživanja je takva da se mogu detektirati područje veličine od samo 5 cm. I njihovi skenovi su također potvrdili ovo ogromno podzemno područje i ogromne podzemne komore koje nisu pod vodom i nisu potopljene. I ovi skenovi inače izgledaju ovako. Znači još jedna nezavisna potvrda bez Havasa i ekipe i Egipta da na ovom mjestu zaista postoji ogromna podzemna struktura i skup struktura i legendarni Havara labirint. Samo ovo je trebalo biti u medijima jedna ogromna arheološka senzacija, otkriće o kojoj se uopće ne govori. I otkriće u rangu pronalazaka raznoraznih grobnica u dolini Kraljeva, ako ste fan naravno klasične arheologije. Ali ovi britanski istraživači od kojih je Akers i umro u međuvremenu su pronašli na ovoj lokaciji još nešto, još jednu ogromnu anomaliju. U centralnom koridoru oko koje je baziran čitav ovaj kompleks i u centralnom najvećem prolazu kojeg je Akers opisao kao centralni onaj koridor u mnogim trgovačkim centrima, pronašli su jedan uzdignuti metalni objekt jer ova tehnologija razlikuje materijale u okolnim stijenama od raznih metala.
te uzdignuti metalni objekt koji je zaobljen i dužine od čak 40 metara i koji ne sliči na ništa drugo ni slično u svom okruženju. I objekt kojeg su nazvali Dipi, koji ih je podsjećao na oblik ogromnog tik-tak bombona. S obzirom da je skeniranje svemira gdje imate ptičju perspektivu, nemoguće odrediti točan oblik objekta jer iz zraka izgleda kao ovakav tik-tak, ali prema ovim istraživačima možda je riječ čak i o uzdignutom disku koji bi gledan iz zraka izgledao kao ovakav tik-tak objekt. Te je čak moguće, i ovome osobno špekulirao i Tim Akers, da je riječ o uzdignutim metalnim vratima ogromnih dimenzija koje su centralno smještene u labirint. Tako da recite mi odakle dolaze sve one raznorazne teorije i scenariji TV serija i filmova i gdje su pronađena slična vrata koja su bila baza za one znanstveno-fantastične serije i filmove po imenu Stargate. I vrata koje su inače također pronađena u Egiptu. I naravno ja ovdje ne tvrdim da je doista riječ o ovakvim stvarima, jednostavno ne mogu točno znati kao ni ovi istraživači, ali samo otkriće ovog objekta koji izgleda kao da mu tamo nije mjesto. Samo ovo otkriće je trebalo biti dovoljno za jednu ogromnu znanstvenu senzaciju u svim znanstvenim, arheološkim i medijskim krugovima, gdje bi se momentalno pokrenula arheološka iskapanja gdje novac ne bi bio problem. I gdje egipatska vlada sigurno ne bi uložila ni jedan jedini cent, jer uvijek se nađe neki znatiželji bogataš koji bi financirao ovakve projekte, poput onog belgijskog biznismena koji je pokrenuo ona prva istraživanja i skenove. Najveće otkriće iz Egipta dolaze od stranih kompanija, stranih znanstvenika i stranih programa van Egipta koji se financiraju stranim novcem, ali Egipat ima monopol nad objavom ovakvih otkrića. Ali od 2009. godine sva istraživanja na ovom mjestu su doslovno zabranjena. Mislim, možete i sami provjeriti. Sve je zabranjeno. Jedini razlog zašto znamo za ovo otkriće je zbog skeniranja satelitima iz svemira, gdje se Havas i ekipa jednostavno mogu slikati sa svojim zabranama. Ali baza ovakvih istraživanja, naravno istraživanja na terenu i arheološka iskapanja, koja su također zabranjena. Stoga se jako dobro zapitajte kome bi i zašto bilo u interesu zabranjivati ovakve stvari i ovakva nevjerojatna otkrića. A s obzirom da je riječ o metalnoj magnetnoj anomaliji veličine 40 metara, možda je riječ o nekakvoj prirodnoj stijeni bogatoj recimo metalnim rudama. Ovo bi bilo nekakvo najlakše objašnjenje, no onda se naravno postavlja pitanje zašto bi Egipćani, ako su uopće izgradili ovako mjesto, zašto bi ovaj relativno obični komad stijene smjestili kao nekakav centralni povišeni objekt oko kojeg su izgradili čitav kompleks i piramidu. Očito ovaj predmet, što god on bio jako važan. Mislim da je riječ o daleko kompliciranijim stvarima, što nas naravno dovodi do dvije fantastične mogućnosti. Ili je riječ o nekakvom drevnom, srušenom ili napuštenom letećem objektu koji dan danas leti nebom iznad zemlje, a to su naravno tik-tak NLO-i. Ili je riječ o nekakvoj drugoj strukturi koja je zapravo jednako fantastična i ostavština neke drevne civilizacije koja je postojala prije dolaska Egipćana. I narod koji je dolaskom na ovo mjesto naslijedio ovu staru arhitekturu te su počeli štovati artefakte ovih izgubljenih civilizacija, kopirajući čak izgradnje piramida. To naravno jako loše, kao što možete vidjeti. Već ova zadnja rečenica vam je, ako ste javna ličnost, a ja srećom nisam javna ličnost, to jest ne pokazujem javno lice, dovoljno vam je da vam se zabrani ulazak u Egipat i to bez zezancije, završite na crnoj listi kao Hancock. Ali istovremeno brane i zabranjuju raznorazne istraživanja, jedna nevjerojatna situacija gdje se od nas potencijalno skrivaju ogromna otkrića. Jer svatko normalni iz svijeta znanosti bi jednostavno volio saznati kakve su ovo stvari u ovom legendarnom labirintu koji je sam po sebi jedno ogromno otkriće. I mislim da je upravo i u tome stvar. Zamislite da se krene javno istraživanje, dođu svjetske ekipe znanstvenika iz cijelog svijeta, mediji koji sve prate, novac uopće nije problem. Kopate i dođete na dubinu od 50 metara, dođete do ove stvari i pronađete nešto fantastično. Vi ovdje gubite kontrolu narativa, vi jednostavno ne možete sakriti ovakvu stvar i s tim rušite i vlastitu predodžbu o tome kako su vaši preci bili velika civilizacija. Ali rušite i globalni narativ koji bi pokazao da naša prošlost nije onako kako mislimo i vjerojatno se zato i skrive ovakve stvari. Čak i ova zadnja istraživanja su sad u ovom trenutku 10 godina stara. I nakon ovoga se više uopće nije istraživalo. Najnovija vijest kaže da će Havara područje ponovno i to uskoro skenirati onaj talijanski tim znanstvenika koji je nedavno senzacionalno objavio istraživanja oko Giza piramida gdje su navodno pronašli one ogromne podzemne strukture ispod ovih najvećih piramida.
Tako da eventualno možemo pričekati njihove najnovije skenove, ali što se tiče onih pravih iskapanja, onih klasičnih istraživanja, pitanje je hoće li se ona ikada više i događati. M su jako skupa, što je naravno manji problem, M se može pronaći nešto što se ne uklapa u egipatsku povijest, što je puno veći problem. I znanstvena zajednica na zapadu, koliko god se recimo interesirala, jednostavno nema pristup ovakvim mjestima, čak i kad dobiju pristup, potpisuju se ugovori o tajnosti. Jedna jako čudna situacija. Ali evo za sam kraj ovog današnjeg videa još jedan sneak peek i mogući nastavak i budući video. Iz više raznih izvora spominju se drevna arheološka otkrića koja se naravno skrivaju od nas, od zabrane istraživanja pa do doslovno zabranjenih mjesta koje je okupirala vojska. Od egipatske vojske i zabranjene piramide pa do zabranjenih dijelova recimo u Grand Canyonu. Ali sjećate li se novinara Ross Coultharta i njegovih izjava i informacij koje je dobio od navodnih zviždača, i to o pronalasku ogromne letjelice koja je bila zapravo arheološki pronalazak, to jest ukopana u tlo i tehnologija koja je bila jako stara. O sličnim stvarima je govorio i David Grush, ali davno prije njih Bob Lazar. Ross Coulthart nije nikad otkrio točnu lokaciju ove letjelice jer navodno štiti svoje izvore koji su mu rekli da još ne govori o njezinoj točnoj lokaciji. Ali unatoč tome ovaj čovjek je rekao da je letjelica bila toliko velika da jednostavno nisu imali načina za njezino premještanje. Stoga su oko i iznad nje izgradili zgradu da je doslovno sakriju, te da se ova letjelica iznad koje se nalazi ova građevina nalazi izvan SAD-a. Ovo je identična ali moderna priča o Havara labirintu kada su Egipćani izgradili ovaj kompleks da također sakriju to moguće jako sličan objekt. Jer Egipćani ako su napravili ovo mjesto su ga doslovno sakrili. Koliko god ugledan bili gost, smjeli ste recimo posjetiti labirint i samu piramidu. Herodot je recimo osobno bio tamo i divio se ovom površinskom kompleksu, ali čak ni njemu nije bio dozvoljen ulazak u ove podzemne levele ovog hrama gdje su držale ovakve stvari. Tako da već ogroman broj ljudi u proteklih godinu dana špekulira kako je to mjesto moglo biti koje je spominjao Ross Coulthart, od vojnih baza u Australiji do istraživačkih stanica u Koreji. No nedavno se pojavio, barem za mene, jedan ključan trag kada su ga ponovno upitali može li otkriti lokaciju. Rekao je da ne može jer se brine za sigurnost ljudi, to jest Amerikanaca koji rade na ovom mjestu, koji su potpuno nesvjesni što se nalazi ispod njihovih nogu. Zašto bi se Ross Coulthart brinuo za njihovu sigurnost ako je riječ o recimo Koreji ili Australiji? Tko bi ovakvim državama ugrozio sigurnost Amerikanaca? Stoga sam malo suzio lokacije i mjesta i došao sam do nečega što smatram favoritom za skrivanje ovako velikih letjelica, gdje ljudi rade normalne poslove i ne znaju što se nalazi ispod njih, ali bi bila ugrožena njihova sigurnost jer je država koja se nalazi i države koje okružuje ovo mjesto neprijateljsko za Amerikance. Po mom mišljenju, jedan od najvećih favorita za skrivanje ovakvog nečeg nalazi se u Bagdadu. Sjetite se samo ovakvih tema i Bliskog istoka i mogućih stvarnih razloga za invazije na države poput Iraka i Afganistana, ali na kraju krajeva Irana. Znate li tko ima najveću ambasadu u svijetu i gdje se nalazi i kada je izgrađena? Pa nakon invazije na Irak gdje su zataškane i mnoge druge stvari, izgrađena je zgrada u čiju je izgradnju uloženo više od $700 milijardi i za čije godišnje funkcioniranje potrebno više od $1 milijardu. Doslovno tvrđava koja je otporna na bombardiranja sa podzemnim bunkerima. I trajno uporište u drugoj neprijateljskoj državi ako želite zadržati prisutnost i pogotovo ako želite i sakriti nešto što ste pronašli u podzemlju Bagdada. Ako javni istraživači imaju tehnologije za otkrivanje ovakvih podzemnih struktura i artefakta, pogodite onda što tek ima vojska. Te je sasvim moguće da je ovakva letjelica u Bagdadu bila ukopana te da nikad nije ni otkrivena, ali je netko znao njezinu točnu lokaciju, stoga iz tog razloga napravio ovakvu megalomansku zgradu. Jer objasnite mi zašto bi netko ulagao ovoliko ogromne količine novca u pojedinačne zgrade, u nekakve ambasade, u ogroman i vječni rat u trajanju od 20 godina nakon kojih se jednostavno povučete. Kao u Afganistanu, u Bejrutu rade još jednu jako sličnu lokaciju i zgradu. Najveće svjetske ambasade rade po ovakvim državama, jako interesantno. A kada vidite što radi Lockheed i što najavljuje javno, znate kakve tehnologije imaju tajno, i ako im je cilj pronalazak ovakvih drevnih tehnologija po cijelom svijetu. A zviždači govore da su postali fanatični u tome, grabe sve što pronađu. I ako bi zaista pronašli ovako veliku letjelicu na ovakvim područjima, recimo u Bagdadu, jedini način da ju sakrijete i da osigurate upravo ovakva metoda.
Ovakvim ljudima i ovakvim grupacijama nafta je sporedna stvar, to jest uopće se ne bavi s naftom, njih nafta uopće ne zanima. Politika im je također sporedna stvar. Ono što zapravo traže su upravo ovakve stvari. Ali o tome u detalje ćemo nekom drugom zgodom, a što se tiče ovog otkrića. Uopće se nemojte čuditi što je zabranjeno istraživanje, jer većina nas je znala da Zahi Hawasu jednostavno nije dobro. Ali dovoljno je da pogledate onaj njegov zadnji intervju kod Joe Rogana i jako brzo ćete shvatiti koliko je čovjek zapravo lud. I dokle god su ovakvi ljudi na čelu istraživanja u Egiptu, ali i u drugim državama, jednostavno nikad nećemo saznati puno istine, jer otvoreno iskrivaju. Ovo nije nikakva teorija zavjere. Doslovno i otvoreno iskrivaju. A do iduće ovakve teme, vi ste na Balkan UFO kanalu, mjesto gdje istina ponekad zvuči čudnije od fikcije. Vidimo se uskoro opet. Lijep pozdrav!